Zagrebačka slavistička škola djelatnost je odsjeka za kroatistiku Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, no njezina je posebna djelatnost Hrvatski seminar za strane slaviste, koji je po 51. put okupio velik broj zainteresiranih polaznika i to upravo u Dubrovniku, koji je već tradicionalno postao centar okupljanja slavista. Dakle, ovdje se danas okupilo 50 stranih polaznika. Dakle, riječ je o 33 inozemnih studenata kroatistike i 17 stranih profesora, znanstvenika i prevoditelja iz 17 zemalja svijeta. Nakon pandemije koja je zaustavila cijeli svijet, ovo je prvo veće okupljanje u ovom obliku, pa Nazalević Čučević ističe kako se seminar vraća u svoje početne gabarite. Tema ovogodišnjeg seminara za strane slaviste jesu prožimanja u hrvatskom jeziku, književnosti i kulturi. Dakle, nečemu što je zapravo jako apstraktno, mi ćemo propitati značenje. Dakle, vidjet ćemo je li to samo obuhvaćanje čega u čemu ili je to ispreplitanje, postojanje više toga. Ljubav i želja za istraživanjem slavističke kulture doista ima zapanjujući odaziv, ali i rezultate, posebice ako je suditi prema pojedinim inozemnim polaznicima koji su pred našim kamerama pokazali izvanredno baratanje doista zahtjevnim hrvatskim jezikom. Hvala, ja sam Igon, došao sam iz Kine i došao sam ovdje zato što sam povjesničar i bavim se odnosima Kine i Hrvatske 70. godina. I ovdje mislim da je sve tako lijepo. Dubrovnik sam bio samo jedan put, ali ovaj put sam došao kao seminarist i hoću da naučim više o hrvatskoj kulturi. Ističe kako smatra da su odnosi Kine i Hrvatske vrlo dobri, posebice u vrijeme kada nas povezuju i brojni zajednički projekti. Kao što su most na Pelješcu, ali i mnogo Kineze je zainteresirano za Hrvatsku kao turističku destinaciju. Ja kao povjesničar hoću više prezentirati Hrvatsku kao povijesnu zemlju. Među 50 polaznika iz 17 zemalja našla se Italijanka koju daleki korijeni vežu uz naš kraj. Vrlo sam pozitivno impresionirana čitavim programom koji je mnogo bogat i mislim da će mi dati ogromnu šansu da mogu bolje da radim na svome znanstvenom radu, baš zbog programa koji je toliko bogat i koji obuhvata različita stoljeća. Tu su isto svi kontakti koji možemo da ostvarimo sa kolegama iz ostalih zemalja. Voditeljica književno-znanstvenog, književno-umjetničkog i kulturnog bloka na Zagrebačkoj slavističkoj školi, ali i nastavnica dvaju seminara, otkriva kako je sve koncipirano vrlo inspirativno. Mi ćemo poslušati 7 predavanja eminentnih književnih znanstvenika sa Sveučilišta u Zagrebu i jedne predavačice koja nam dolazi iz inozemstva sa Sveučilišta u Udinama. Oni će govoriti o prožimanjima različitih elemenata i aspekata unutar samog književnog dijela, međutim i osobit će naglasak biti stavljen na prožimanja između književnosti i drugih umjetnosti kao što su glazbena umjetnost, kao što je likovna umjetnost. Polaznici će na ovaj način do 2. rujna produbljivati svoja znanja u okviru znanstvenih predavanja, ali i kulturnih aktivnosti kao što su filmska, književna i umjetnička večer, ali i posjet staroj gradskoj jezgri, lokrumu, elafitima, cavtatu, umjetničkoj galeriji i mnogim drugim mjestima od velikog značaja grada.